Obilježavanje 150 godina postojanja i aktivnog djelovanja Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862 započelo je tradicionalnim folklornim koncertom Pozdrav proljeću. Održan je sinoć u Hrvatskom narodnom kazalištu, a izveden je program za sezonu 2012-2013 u izvođenju 60 članova A grupe. Predstavljeni su plesovi raznih krajeva Hrvatske. Plesači, pjevači i glazbenici izveli su dvosatni program posvećen amaterizmu i amaterima, odnosno ljudima koji iz ljubavi pokušavaju dostići umjetničke vrhunce. Osim toga, koncert je bio posvećen i dugogodišnjem tajniku Željku Čikiju, koji je zbog bolesti bio onemogućen nazočiti. Tijekom 150 godina postojanja, društvo je održalo 16.800 proba i nekoliko tisuća nastupa diljem svijeta. Ovih dana pokušavaju organizirati još jedno putovanje, i to u Australiju. Zanimljivo je kako je u posljednjih 50 godina sklopljeno više od 50 brakova među članicama i članovima ovog ponajboljeg kulturno-umjetničkog društva u Hrvatskoj. Sinoć izvedeni program osmislili su Damir Doležal, umjetnički plesni voditelj, Duško Topić, umjetnički glazbeni voditelj, Krunoslav Štiks, voditelj tamburaškog orkestra, dr. Ivan Ivančan, umjetnički mentor i Željko Čiki, producent koncerta.